S obzirom da, tek, da sam tek krenuo praktikovati islamski propise i običaj, zanima me stvar vezana za čitanje Kur'ana. Pošto ne znam arapski, čitam prijevod i jedno vrijeme sam čitao u sebi. To jest, nisam izgovarao na glas, niti sam pomjerao usne prilikom čitanja. Zanima me da li je to ispravno čitanje Kur'ana u sebi, tačnije u mislima. E, mislim da je ovaj naš brat, hajde da kažemo, možda slušao nešto pa je... E, pa su mu se pobrkala neka pitanja. Učiti Kur'an na arapskom, potrebno je da ga čovjek izgovara ustima i da miče svoj jezik i usne, da bi imao nagradu kirajeta. Dok kada se čita, on kaže, ne zna arapski, već samo čita prijevod, mi prijevod čitamo da bi razumjeli šta nama naš gospodar objavljuje. Pa tako da čovjek ha čitao pomeni, Ha čitao samo očima bez micanja jezika ili čitao micanjem jezika, ne mislim da postoji neka, ne postoji, po meni neka razlika. Za razliku od učenja Kur'ana na arapskom, kada mi izgovaramo harfove i na taj način za svaki harf mi imamo nagradu, dok kada čitamo prijevod, mi ćemo biti nagrađeni jer smo iščitavali prijevod, iščitavamo tefsir, razmišljamo o značenju Kur'ana tako da se sve to može postići i čitanjem bez micanja Usta, opet Allah najbolje zna.